Za to smo razgovarali prošloga tjedna, tako da za mene ta vijest je bila samo potvrda onoga što se očekivalo da će se dogoditi na toj njihovoj klauzuri koja je bila u Šibeniku. Mislim da je to logično i normalno. Oni su, kao što se sjećate, ovoga ljeta, nakon što je Hrvatska demokratska zajednica podržala Dragana Primorca kao nadstranačkog kandidata, na upite koji su jasno išli prema njima kao jednom od naših koalicijskih partnera, kazali da će nakon završetka svog unutarstranačkog procesa, koji je gotov prije točno dva tjedna, donijeti odluku u vezi potpore kandidatu za predsjedničke izbore. Ta odluka je po mom dubokom uvjerenju logična. Što se tiče gospodina Radića i još nekoliko drugih zastupnika koji su bili ranije u Domovinskom pokretu, a sad nisu, ja koliko sam shvatio njih, oni su barem prije izbora bili poprilično jasni da će podržati gospodina Primorca. Da li će oni učiniti nešto drugo sada ili ne, mene to u ovom trenutku još nije poznato, ali siguran sam da će ga oni barem u drugom krugu podržati. Dakle, da li će imati kandidata ili ne, ja to ne znam. Ako budu imali kandidata, je li to onda moguća i prepreka za neku suradnju u budućnosti? S tom budućom stranom? Ne znam, mislim, nije realno da ostvare bilo kakav rezultat prema tome. Ako hoće to malo radi vidljivosti, to mogu ovako iz, ne znam kako bi to rekao, oportunističkih razloga, vidljivosti razumijete, ali nema, to je trošenje novaca, ne potrebno. Gospodin Radić je rekao da vam u principu daju podršku parlamentarnoj većini, međutim, oni kažu da imaju neke svoje ideje, zahtjeve, da žele razgovarati o onome što se potpisalo, jer kažu da se zapravo ono što je potpisao Domovinski pokret, a što stoji u koalicijskom sporazumu, uopće ne provodi. Jeste li vi uopće spremni za neki razgovor s njima? Rekli ste zadnji put da baš nisu u poziciji da mogu nešto uvjetovati. Pa mi se još nismo čuli ni vidjeli nakon tih izbivanja koje su oni imali na svom saboru, tako da, da vam pravo kažem, ne znam. Kako to? Niste, ne zanima vas imate li njihovu podršku? Pa mi, ali ako pogledate zadnjih mojih 10 radnih dana, svaki od tih dana bio negdje van Zagreba. Ali puna dva tjedna. Dakle, ne predviđate im baš neku blistavu budućnost kad kažete i za predsjedničke izbore da bi to bilo oportunistički, malo radi vidljivosti, ali nemaju baš šanse? Pa nije blistava budućnost, nego sam realan. Dakle, tu će se stvar de facto razviti praktički odmah uz neka manja tu odstupanja zbog medijskog ozračja na bitku između Primorca i Milanovića, pa to je svakome jasno. Tako da u takvim okolnostima treba biti racionalan. Nisu izbori, nisu političke utakmice, pogotovo ovakve gdje se bira samo jedna osoba, nešto gdje je važno samo sudjelovati. Domovinski pokret... Bolje ne pobjediti pa podržati Primorca.